Desetogodišnji san Baranjaca o izravnom prometnom povezivanju južnijeg baranjskog naselja Kamenac u općini Kneževi Vinogradi i sjevernijeg Popovca, najvećeg naselja u istoimenoj baranjskoj općini, konačno postaje stvarnost. Nova dionica prometnice između Kamenca i Popovca, koja je dugo čekana, dugo na kraju kraja lobirana strane svih Baranjaca, ne samo načelnika općine Kneževi Vinograd i Popovac, nego želja i nas, naravno, kao administracije županije koja je svjesna koliko ova cesta u biti znači. Ovo je potpuno nova cesta, dužine 5,5 km, vrijednost 24 milijuna kuna, o kojoj se govori priča još od 2011. godine. I evo, danas je pri kraju, za dan općine čini mi se da ćemo imati i svečano otvorenje ove ceste. Ovaj zajednički projekt Županijske uprave za ceste, općine Kneževi Vinogradi i općine Popovac je došao pri kraju, odnosno nalazimo se u samom finišu realizacije. Ovo je izuzetno važan projekat, ne samo za naše dvije općine, nego i za Baranju u cijelosti, kako je župan rekao, u onom prvenstveno gospodarskom smislu. Jer izgradnjom ove prometnice siguran sam da će utjecati na daljnji razvoj naše najvažnije gospodarske grane uz poljoprivredu, a to je turizam. Jer doći će do povećanog prometa roba, ljudi, usluga, vjerujemo pojavit će se novi gosti, u konačnici i investitori. I to je ono što je očekujemo kao ključne benefite i dobrobiti od ove prometnice. Nova će moderna prometnica Kamenac-Popovac u mnogome olakšati i ubrzati međusobnu prometnu povezanost sjevera i juga Baranje, te općenito otvorenost baranjskih, gospodarskih i turističkih središta prema ostalim dijelovima Osječko-baranjske županije kao i susjedne Mađarske. Ova cesta ne samo da otvara jedan potpuno novi prostor u kojem će prvenstveno žitelji Baranje moći posjetiti, doći vidjeti, ali ono što ovdje je bitno za naglasiti, to je da će se turistička ponuda strašno kvalitetnije organizirati, bit će bolja ponuda na kraju krajeva, a kada ukomponiramo ovu cestu upravo u to. Tako da ova cesta je od velikog, stvarno velikog značenja cijeloj Baranji, cijeloj našoj županiji i u turističkom i gospodarskom i svakom drugom smislu. I evo, napokon smo ju dočekali, to je prvenstveno Baranjci koji koriste, koji će koristiti. Da, ovo je najvažnija cesta za općinu Popovac. Osnovka općine Popovac, znači dogodit će se upravo ono što mještani Popovca prvenstveno željno očekuju, čak i od prije u prijašnjoj državi, da Popovac bude protočno mjesto, jer to vrlo utječe na sam razvoj samog mjesta, naravno i općine. Ovime će se općina Popovac otvoriti ne samo prometno, nego i u turističkom smislu, već imamo određene upite određenih investitora za upravo ovaj dio Baranjske planine, čak i mijenjamo i prostorni plan u određenim segmentima kako bi se omogućila gradnja određenih objekata upravo na ovim dijelovima gdje prolazi ova cesta. Općina Kneževi Vinogradi biti će na svega 10 minuta od graničnog prijelaza Udvar i granice sa Republikom Mađarskom. U zadnje vrijeme veliki novac, tako kažem, veliki investitori se pojavljuju upravo iz Republike Mađarske u Republici Hrvatskoj, konkretno na području Baranje, Slavonije, i vjerujemo da ćemo i mi u konačnici imati nekakve benefite od svega toga. Evo, i na kraju koristim priliku, naravno, da se zahvalim Županijskoj upravi za ceste, županu na razumijevanju, i vjerujem da ćemo, kako sam rekao, svi imati benefite od ovog projekta. Izgradnja ove prometnice započela je polovinom lipnja prošle godine, a biti će kompletno završena i opremljena okomitom signalizacijom do polovine lipnja ove godine, što će biti čak 2 do 3 mjeseca ranije prije prvobitno utvrđenog roka.